najbolji student Majda iz Vukovara. Ja sam duboko uvjerena, jer Majdi pokušavam otvoriti sve mogućnosti djelovanja i predstaviti međunarodnoj zajednici kao budućeg pravnika, zaštitnika, žena žrtava, a i počinitelja ratnih zločina koje treba progoniti. Ja sam duboko uvjerena da Majda i njene generacije neće nikada biti više podložne ovakvim politikama, da se rade koalicije sa državnim neprijateljima, da se narod...